tehnologije i takako mogu biti u službi čovjeka. To najviše potvrđuje asistivna tehnologija koja u mnogome poboljšava funkcionalne mogućnosti osoba s invaliditetom, te im uz napredak omogućuje i veći stupanj neovisnosti i samostalnosti. 2008. godine su došle dvije mame koje su sferovke, rade u industriji, imaju djecu s teškoćama i donijele su iPad. I onda su rekle, ovo je odličan uređaj za našu djecu, ko se s time bavi na feru? I tadašnja naša istraživačka skupina je razvijala nekakve aplikacije za edukaciju. Onda smo mi rekli, pa možemo mi probat, jel? I tako smo krenuli od 2009. godine, smo do sada imali niz projekata i razvili smo 53 aplikacije koje su besplatno dostupne, koje služe za komunikaciju i za edukaciju prvenstveno djece s teškoćama u razvoju, ali se jako koriste od djece urednog razvoja i koriste se jako u vrtićima i školama, u logopedskim rehabilitacijama i stvarno se koriste ne samo u Hrvatskoj nego u cijeloj regiji. A te besplatne aplikacije nisu namijenjene samo djeci nego i odraslima. Koriste se njima i osobe s različitim teškoćama u komunikaciji, bile one urođene ili su nastale tijekom života, primjerice nakon moždanog udara. Imali smo i dva europska projekta, imali smo sad nekoliko nacionalnih projekata, projekte s UNICEF-om i uvijek u svakom projektu mi uključujemo krajnje korisnike i zapravo nam oni daju inpute na koji način oni mogu koristiti, odnosno što je njima potrebno da bi mogli koristiti određenu aplikaciju. Osobe koje su gluhe, njima nije dovoljno da oni mogu pročitati na ekranu, zato što većina njih ne zna i ne može čitati, jer vi ako ste od rođenja gluha osoba, ne znate kako zvuči A, B, C ili bilo koje slovo. I njima je znači potreban znakovan jezik. I naravno, mi smo u suradnji sa našim suradnicima došli do tih saznanja i sad upravo radimo na implementaciji takvog jednog pristupačnog dijela weba ili mobilne aplikacije kako bi i osobama sa teškoćama sluha ili gluhim osobama informacije bile dostupne. Sve aplikacije imaju visok standard i konzistentnost u sadržaju te u formi, jer su rađene u suradnji s različitim stručnjacima, od rehabilitatora, logopeda, psihologa do dizajnera. Naše aplikacije su prvenstveno zasnovane na tim grafičkim simbolima. One se dijele na tri osnovne skupine. Znači, prve su za komunikaciju, gdje se pomoću uređaja zapravo slažu cijele, odnosno softvera, slažu cijele rečenice kojima komuniciramo. Druge su za edukaciju, gdje se onda poboljšavaju različite vještine čitanja, pisanja, prepoznavanja određenih glasova, matematike, na primjer. I treća skupina su aplikacije koje su namijenjene podizanju svijesti javnosti o potrebama osoba sa invaliditetom. U toj aplikaciji koja se zove Susretnica radili smo na tome da se kroz nekakve svakodnevne scenarije, kroz svakodnevne situacije osobama prikaže na koji način pristupiti osobama s invaliditetom i kako im zapravo pomoći u određenim situacijama. I po tome je ta aplikacija posebna. Naravno i u tu aplikaciju smo ugradili opcije pristupačnosti, tako da recimo slijepa osoba također može koristiti tu aplikaciju jer smo ugradili i sami naraciju u nju. Osim toga, u sklopu jednog većeg projekta smo razvili aplikaciju koja zapravo se koristi kako bi pomogla osobama s intelektualnim teškoćama u kuhanju. Ta aplikacija se zove Kuharica. S obzirom da surađujemo sa partnerima iz drugih država, ona ima i prijevod na engleski, odnosno na engleskom se zove Learn to Cook. Ovo je četkica za zube. Nove izazove i mogućnosti znanstvenici su pronašli i u virtualnoj te proširenoj stvarnosti. U sklopu studentskog projekta smo tako razvili prototip rješenja za djecu sa teškoćama, nekim govornim i jezičnim teškoćama za usvajanje novih riječi u vokabularu. Pa tako, na primjer, ovo rješenje koristi proširenu stvarnost na način da se skeniranjem markera u stvarnosti pokazuju nekakvi virtualni objekti, odnosno reprezentacije 3D modela tih objekata. Hvale vrijedan projekt naših znanstvenica nagrađen je brojnim međunarodnim i državnim nagradama za inovacije i društveni doprinos.